Gordan Stojić rođen je 14. siječnja 1964. godine u Slavonskom Brodu i predstavlja jedinstvenu figuru u hrvatskom novinarstvu. Sa svojim nekonvencionalnim pristupom i hrabrim izvještavanjem Stojić je postao sinonim za novinarstvo koje se ne boji istine, ma koliko ona bolna bila. Gordan Stojić je jedan od onih novinara koji nikoga neće gladit po mudima, te zbog toga više od 15 godina ne može pronaći stalno zaposlenje u struci. Konvencionalni mediji nisu mu dali prdnut dugo vremena, te su ga pokušali eliminirati sa hrvatskog novinarskog sunca. Međutim, kako kvaliteta uvijek dolazi do izražaja, Gordan Stojić postigao je nevjerojatan uspjeh na YouTube-u gdje je otvorio izuzetno gledan kanal pod nazivom Mala televizija. Upravo mu je YouTube pružio priliku da nastavi svoju novinarsku karijeru i da ne padne u zaborav. Gordan Stojić je odrastao u Slavonskom Brodu, te se kasnije preselio u Zagreb zbog studija, iako je krenuo studirati filozofiju i komparativnu književnost, brzo je shvatio da će se u svijetu novinarstva pronaći brže nego što će razumjeti Kantove kategorije. Tako je Gordan svojim novinarskim perom zamijenio pernati jastuk filozofskih razmišljanja, te se ukrcao na vožnju novinarskim vozićem, gdje su informacije bile brže od njegovih dubokoumnih promišljanja. Tijekom studentskih dana Stojić je bio aktivan u književnim krugovima, a nakon završetka studija započeo je svoju karijeru na Hrvatskoj radioteleviziji. Njegova novinarska putanja obuhvaća različite žanrove, počevši od Zagrebačke panorame i Dobrog jutra do ratišta i najgledanijih emisija tog vremena: Latinica, Živa istina, te Globalno sjelo. Gordan je također autor nekoliko dokumentaraca, a jedan od najpoznatijih odnosi se na Giovannija Palatuccija, koji je privukao pažnju iz stranih TV kuća. Zanimljivo je da je Gordan Stojić dobitnik nagrade Hrvatskog novinarskog društva Marija Jurić Zagorka za reportažu godine, te da je taj isti kipić bacio u smeće, razočaran što mu mediji više ne daju prdnutu eteru. Ovo samo pokazuje kakav je karakter ovog novinara koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Nakon razdoblja provedenog na Hrvatskoj televiziji, Gordan Stojić prelazi na Novu TV, gdje sudjeluje u Krimi TV emisiji Istraga. Njegov posao je bio da radi rekonstrukcije zločina za emisiju, koja je i dan danas najgledanija TV emisija u povijesti hrvatskog novinarstva. Njegova uloga obuhvaćala je to da bude i autor, ali i glumac, što mu je donijelo mega popularnost i u to doba svi su znali tko je Gordan Stojić. Međutim, njegova sreća je bila kratkog vijeka i ubrzo je ova emisija ukinuta. Nakon što je emisija Istraga ukinuta, Stojić se suočava s izazovom pronalaženja stalnog posla. U jednom trenutku bio je najpopularniji hrvatski novinar, a u idućem je, tako reći, ostao gladan, odnosno bez primanja, koja bi mu osigurala osnovne egzistencijalne potrebe. Kasnije je vodio nekoliko emisija na lokalnim TV postajama, ali uvijek bi dobio otkaz zbog svog britkog jezika. Ovaj poznati hrvatski novinar se nadobivao otkaza u svojoj karijeri, što pokazuje da je i dalje cenzura vrlo jaka u Hrvatskoj. Kako je sam jednom prilikom priznao, on i supruga su u najtežim trenucima jeli 4 puta tjedno grah, a ostale dane su jeli čušpajz. I danas se Stojić suočava s izazovima cenzure i nedostatkom ponuda za rad. Sada svoje novinarsko izražavanje prenosi na internetske platforme, posebno se ističući na YouTube-u, gdje je postao jedan od najgledanijih YouTubera. Također vodi podcast emisiju na Muchacho kanalu koja se zove Stojičizam. Unatoč svojoj velikoj popularnosti, Gordan Stojić nije imun na hejtere, posebno među kolegama novinarima. On je neustrašiv i otvoren, hrabro govori istinu i suočava se s izazovima. Njegova Mala televizija na YouTube-u postala je pravi hit jer iznosi priče o ovršenima, blokiranim osobama i onima koji su izgubili domove. U njegovom raznolikom karijernom putu Gordan Stojić ostaje vrhunski novinar, istražitelj i autor koji se ne boji suočiti s teškoćama kako bi prenio istinu javnosti. Njegova hrabrost, neovisnost i strast prema novinarstvu čine ga izuzetnom figurom u hrvatskom medijskom prostoru.